Sjedim sa svojim vodičima u logoru nomada u indijskoj državi Rajasthan. Koji je dan, koje je stoljeće, nije važno. Važno je da je veće. Nomadi ne vjeruju u izlaz i zala sunca. Nomadi vjeruju u rođenje i umiranje dana. Sjedimo uveče oko logorske vatre i raspravljamo o minulim danima. Ovdje se ne raspravlja o danu koji će doći, jer možda je dan odlučio da se ne rodi. Cilj nam je krenuti prema jezeru Plavog lotosa. Razgovaramo o kamilama, razgovaramo o pješčanoj oluji, razgovaramo o horizontu. Moji vodiči stalno mi govore da je njihova kuća u horizontu. Ja to ne razumijem i uporno gledam u vatru dok oni pričaju priču o jezeru Plavog lotosa. Sitaram, vodič koji već 40 godina luta pustinjom Tar i traži svoju kuću u horizontu, počinje priču. Kaže, Brahma je kreirao ovaj svijet, Višnu ga je zaštitio, a Šiva ga razara da bi Brahma mogao ponovo da kreira. Kao Bog, kreator, Brahma nije lišen moći ljubavi. Jednoga dana, dok je kozmičkom brzinom obilazio svijet, ugleda mljekaricu prelijepu iz ovoga kraja. Znate, u to vrijeme ovaj kraj bio je bogat travom i velikim drvećima. Rijeke su tekle pune mlijeka i ljudi su živjeli u izobilju. Brahma se zaljubio. Sletio je i zamolio mljekaricu da ga oženi. Došao je Brahmin i izvršio čin obećanja ljubavi, što mi Indijci zovemo ženidbom. Zaorala se pjesma i ples, a ljubavnici, gledajući jedno drugom u oči, nisu ni primijetili ženu Brahme, koja kozmičkom brzinom je dojurila i kad je vidjela svog Brahmu sa drugom, u tipičnoj ženskoj ljutni pretvori sve mljekarice, sve mlijeko, svu travu i sva stabla u pijesak. Od tog momenta pustinja Tar počinje da postoji. Brahma, vidjevši svoju ljubav pretvorenu u pijesak, pusti jednu suzu. To je jezero Plavog lotosa. I jednom godišnje svi oni koji vjeruju u ljubav, koji vjeruju u nadu, poštovanje i prijateljstvo, krenu kamilama, slonovima i pješice da se okupaju u suzi Brahminoj ili jezeru Plavog lotosa, da bi time dobili nadu da će u drugom životu ili ako se ponovo rode moći da vole kao što je Brahma volio. Gledam vatru i razmišljam o priči. Razmišljam šta je život. Razmišljam o tome šta je smrt. Tko smo mi? Šta je svijet? Šta je kozmos? Šta je ljubav?
Kako je lijepo voljeti. A kako da se voli? Da li se ljubav čeka ili se do ljubavi odlazi? U pozadini se čuju vika male djece i glasovi rađostanskih žena mojih vodiča. Ljudi se spremaju na spavanje jer pred nama je dalek put. Pred nama je put prema suzi Braminoj, prema jezeru Plavog lotosa. Pred nama je put prema ljubavi. Gledam lica oko mene, u oceju vatre i divim se ljepoti duše koja ove ljude tjera da se stalno miču u krug, stalno prema horizontu i zavidim im, jer oni znaju da će jednog dana stići u horizontu. Jutro je. Dan je odlučio da se rodi i time je dao jednu novu šansu svima nama. Nomadi su sretni. Djeca se igraju oko kamela, a žene pripremaju indijski doručak. Čapati ispečen na balegama kamila. Ja gledam u kartu i pitam vodiča kojim smjerom da krenemo. Prema horizontu, na sjever, Sab, odgovori mi veselo. Tovare se karavane i prva krene, a za njom ostale. Na putu smo već mjesec dana. Umorni smo od pijeska, od lutanja i od horizonta. Jezero Plavog lotosa još uvijek je samo san. Šaljem vodiče da izvide na kojem ćemo mjestu postaviti logor. Zaustavljam karavanu i čekam. Prolaze minute, a onda i sati. Mojih vodiča nema. Spušta se večer. Dajem naredbu da se pale vatre i rastovaruju kamile. U sred tog meteža stižu vodiči, vrlo zbunjeni, i odmah se bace na noge pred mene, vičući: Sahibe, ostavljamo te, mi idemo natrag. Pitam šta se desilo. Vodič mi odgovara: Sahibe, 40 godina lutam pustinju i nikad nisam vidio da je neko napravio kuću na pješčanoj dini. Pa da, pitam, šta onda? Sahibe, to nisu normalna posla. To su posla đavola. Nitko nema razlog da napravi kuću na pješčanoj dini. Pustinja za nas, nomade, je uvijek boja. To je sukob boje žute sa onom plavom koja se zove nebo. Spoj ti dviju boja zove se horizont. I to je, Sahibe, naša kuća. Niko normalan nikada se ne bi sjetio da napravi kuću na pješčanoj dini. Umirujem ga i to večer spavamo u logoru. Drugo jutro odlučio sam da krenem s njim i da vidim to veliko čudo za mog vodiča. Jašemo nekih 2 sata i ugledamo kuću na pješčanoj dini. Prilazim do kuće, a pred kućom sjedi jedan starac sa dugom bijelom kosom i dugom bijelom bradom. Namaste, kažem ja. Starac se digne i na tradicionalni indijski način zahvali mi na pozdravu i pozove me da sjednem.
Sjednemo. Nitko ništa ne govori. Nakon pola sata šutnje odlučim se da pitam. Okrenem se prema starcu i pitam. Starče, molim te, reci mi, zašto si napravio kuću usred pustinje, usred ove dvije boje, plave i žute? Jer moji nomadi misle da ovdje kuća ne treba. Kuća je za sve vas, horizont. Starac se okrene prema meni, pogleda me u oči i kaže: mnogo godina lutao sam ovom pustinjom prema horizontu. U tom lutanju umorio sam se. Izgradio sam kuću da bi čekao ljubav, jer vjerujem da ljubav obilazi starce kao ja. U tom čekanju ostario sam. Vid mi je oslabio, sluh isto tako, a više ne mogu ni da hodam. Čekao sam i dalje i vrijeme je prolazilo. Sada više nemam puno vremena ispred sebe i to znam. A isto tako znam da je ljubav došla, da je zakucala na moja vrata, a ja sam bio toliko star da je nisam čuo. Sada spavam vani, ispred moje kuće, da ako ikada ponovo dođe, da je čujem i vidim.